Nosač za televizor od proizvođača Logitech, za televizor od 26 do 60 inča dijagonale. Uglavnom jednostavan je za montažu, međutim ima dvije stvari koje mi se kod njega ne sviđaju. Ovaj je zglob praktičan, međutim za dobiti ovaj nagib prema dolje, ako je montiran ovako visoko, recimo poviše vrata, ne može mu se s prednje strane pristupiti i micati ga, već treba sa stražnje uzeti na L križnu kacavidu i ovo molati kako na jednoj strani, tako i na drugoj. Što se tiče one druge vrste nagiba, znači da učinimo ovo prema dolje, odnosno prema gore, također se nalazi šaraf ovdje i ovaj drugi ovdje. Tako da njega prije same montaže sam odmah molao, spustio skroz dolje, tako da se nagib u prostoriji spusti prema poziciji odakle će se gledati. Ovdje još dobijemo ovaj komad kroz koji možemo provući kablove, što je praktično, a sa samim nosačem dobijemo nekoliko šarafa koje možemo iskoristiti, livelu i ključ, i dobijemo ove crne prstenove. Znači ako imamo tip televizora koji je zaobljen ili nešto, ubacimo ovaj odbojnik koji će ga izbaciti malo u visinu, a isto tako preporuča se da se ovo montira ispod samog nosača, jer ako se montira ovdje kako su u nekim slučajima naveli, onda se ne može pristupiti kacavidom ovome šarafu, jednostavno zapinje. Tako da jedna od stvari koja mi se također nije svidjela, nije do njih, ali kod nekih televizora nemoguće je odabrati razmak koji bi ravnomjerno rasporedio ovu dužinu, i što mi se desilo, ovo je virilo dolje pa se vidjelo kako viri, to sam bio prisiljen brusom otpilati. A inače, nosač kao nosač, ništa posebno, samo smatram da su ovi sistemi gdje se dol mora zašarafiti da bi se učvrstija poprilično zastarjeli. Za samu montažu znači dovoljno ga je na ove zube nasjesti ovdje gore i nakon toga odozdola ove šarafe stegnuti da dođu ovdje do ovoga zuba. U kompletu su došle 3 tiple, broj 10 i šarafi na ključ 13. Ja sam ih iskoristio, napravili su svoje, ali po dobrom starom običaju uvijek probijem više rupa u slučaju da u zidu naleti na nešto pa da poslije ne moram bušiti. Tako da što se nosivosti tiče, čvrst je i stabilan, što se livela tiče izbalansiran, nagiba također, i sad preostaje samo objesiti televizor na njega. I evo sve postavljeno u livel, ajmo vidjeti kako izgleda s ove druge strane. Ovaj šaraf je stegnut tako da se dira, da ne pleše televizor, ovaj drugi isto, ova dva su stegnuti, a prije toga smo izlivelali ovu plohu tako da dobijemo savršeno ravno. Još nam samo preostaje povezati ove kablove od antene i struje, pa ćemo iskoristiti ovo, da obujmimo jednog, da obujmimo drugog i onda to stavimo ovdje dolje na ovaj nosač. Ovo je fleksibilno, to sjedne gori, a kablove vučemo prema utičnicama, tako da ne vise da se ne vide.